Nakon što se doznala njegova spolna orijentacija, Krešiću je, kaže, presuda onemogućeno napredovanje. Ja sam se našao u situaciji da je već započeti postupak mog napredovanja u više radno mjesto bio zaustavljen. Dekan Varaždinskog fakulteta organizacije i informatike odbacuje optužbe. Činjenica da je tužitelj imao više tužbenih zahtjeva i većina tužbenih zahtjeva je odbijena. Mi smo napravili jednu administrativnu pogrešku 2009. godine, nismo kompletirali dokumentaciju u roku. Krešić je zadovoljan presudom, ali dok je trajao postupak nije mu bilo lako. Izolirani ste, odsječeni od informacijskih tokova, za vas vrijede drugčije procedure nego za druge kolege. Pomogla mu je potpora koju je dobio od studenata. Koliko je teško boriti se za svoja prava pokazuje i činjenica da se rijetko tko odlučuje za nju boriti. Zbog straha od daljnje diskriminacije, zbog straha od neprihvaćanja okoline. Ja očekujem da u budućim natječajima neću biti diskriminiran. Znači da ću imati jednake uvjete za napredovanje kao i svi ostali kolege. Gospodin Krešić će kao i ostali kandidati morati se dokazati na javnom natječaju. Sam Krešić tvrdi traži samo da ga se ne gleda kroz prizmu spolne orijentacije, nego isključivo kroz sposobnosti.